Film počinje u luci, negde u Aziji, i vidimo lokalnog prodavca morskih plodova, Papasan, koji je tamo da kupi svežu ribu za svoju prodavnicu. Dok luta okolo, čuje plač bebe, koja dolazi iz drvene kutije sa blagom u ribarskom čamcu. Kada ga otvori, otkriva stranog dečaka koji je izgleda isplivao na obalu. Dobrodušni Papasan odlučuje da usvoji dete i dovodi ga kući, dajući mu ime Ikki. Scena se zatim premotava na 16 godina kasnije i vidimo da je Ikki izrastao u tinejdžera. Sada pomaže svom ocu u njihovoj lokalnoj prodavnici morskih plodova koja se nalazi u jednoj od prometnih ulica na Dalekom istoku. Ikki, pošto je stranac, nije prihvaćen od strane svojih vršnjaka, ali ga nije briga. Jednog dana, dok je isporučivao za svog oca, naišao je na gomilu koja je gledala demonstraciju borilačkih veština. On se također pridružuje gomili i odmah ga očara prelepa mlada žena, Kimi, koja je izuzetno briljantna u borbi. Posle demonstracije, Ikki je pratio njen dođo, gde je svedok kako nekoliko drugih učenika vežbaju ninja tehnike, ostavljajući ga u čudu. Impresioniran svim ovim, on također odlučuje da im se pridruži. Na dan ninja tests, Ikki učestvuje u borbenoj audiciji i ima zadatak da baci ninja oštricu na metu. Međutim, njegov nedostatak iskustva dovodi do nezgode, zbog čega je oštrica skoro udarila Kimija. Postiđen svojim postupcima, Ikki nastavlja da odlazi kada gospodar Sabu primećuje neobičan madež na poleđini njegove noge. Kasnije, Sabu prolazi kroz neke drevne svitke i šokiran je kada sazna da je oznaka povezana sa legendom o plesu ninja. Na putu kući, Ikki prolazi pored arkadne mašine za ples koja ga zainteresuje. Odlučuje da pokuša, ali se bori da se sinhronizuje sa muzičkim taktovima. Uprkos početnim izazovima, Ikki je privučen aktivnostima i kao rezultat toga počinje da provodi većinu svog vremena u arkadi. Osim toga, on se često pojavljuje na treninzima ninja, ali svaki put ga odbije majstor Sabu zbog nedostatka borbenih veština. Prođe nekoliko godina i Ikki savlada svoje plesne pokrete kroz posvećenu vežbu na arkadnim mašinama. On bez napora izvodi razne plesne pokrete i savršene kombinacije. Međutim, on je još uvek novajlija kada je u pitanju vežba ninja. Jednog dana, Ikki odnekud sazna za legendu o plesu ninja i pita se o tome kod majstora Sabua. Kada izrazi želju da to postane, gospodar Sabu se nasmeje. On opisuje da su ninje koje plešu s polja hladne i tvrde, ali iznutra gori kao vatra. Uzavrelo jezgro potisnutih čija pali njihove sposobnosti. Da bi pokazao uvid u sposobnost ninja plesa, majstor Sabu koristi kuk da baci činiju pirinča prema njemu. Zatim naglašava da Ikki ne pokazuje znake šta ninja može da uradi. Znajući da se Ikki osjeća izgubljeno u vezi sa svojim pravim identitetom, učitelj Sabu mu kaže da samootkrivanje dolazi iz prosvetljenja poznavanja žene. Gospodar ga dalje savjetuje da pronađe ženu i tek tada može da probudi svoj pravi potencijal. Kasnije, tužni Ikki luta ulicama kada mu prilazi grupa nasilnika koji podstiču tuču. Ikki ne želi da se upušta u bilo kakvu vrstu sukoba i odlučuje da ode, ali oni mu blokiraju put i napadaju ga u iznenađujućem preokretu događaja. Ikki počinje da pleše, neprimetno usklađujući svoje pokrete sa udarcima šakom i nogama. Ovo ne samo da mu pomaže da pobedi nasilnike, već su i oni impresionirani. Oni nagađaju da je on neka vrsta ninje i traže od njega da ih nauči nekim potezima. Kao rezultat toga, svi zajedno izvode grupni ples. S druge strane, upoznali smo se s američkom filmskom zvezdom, Anselmom Ladvoxheimom i njegovom devojkom, Crystal, koji su na putu za Sabu dođo. Ispostavilo se da Ansela također obučava majstor Sabu, ali on koristi svoj talenat za svoje sebične motive, također se rugajući ninja tehnikama u svojim dve misijama. Vratio se da bi dobio dragoceni svitak koji bi mu dao dovoljno moći da primora direktore TVA da mu dozvole da vodi Fighting Channel. Međutim, gospodar odlučno odbija da podeli bilo koju od drevnih tajni za novac. Ovo razbesne Ansela, pa on veže majstora za mašinu za istezanje i muči ga. Međutim, Sabuova ogromna snaga mu omogućava da se oslobodi i uđe u duel sa Anselom. Kada Crystal primeti da je njen dečko na ivici gubitka, baca ninja oštricu na gospodara, što ga ometa. Ansel onda koristi ovu priliku da izvadi svoj pištolj i upuca majstora s leđa pre nego što ode sa željenim svitkom. Ubrzo nakon toga, Ikki stiže u dođo, samo da zateče majstora teško povređenog. U svom posljednjem dahu, Sabu mu govori o Anselu, kao i o njegovim sebičnim namerama. Ovo razbesne tinejdžera pa odlučuje da otputuje u Ameriku kako bi osvetio smrt svog gospodara. Iste večeri, pakuje svoje stvari, oprašta se od roditelja i kreće na put. U sljedećoj sceni vidimo majstora Sabua, koji je sada prešao u zagrobni svet i dobro se zabavlja sa nekim zgodnim devojkama. Uprkos ovom zadovoljstvu, izgleda da je zabrinut za nezrelu Ikki. Dakle, koristi tehniku da prizove svoju najbolju učenicu, Kimi, u svoj zagrobni svet i joj daje uputstva da pazi na dečaka. U međuvremenu, Ansel je viđen u sedištu Fighting Channela kako se priprema za svoj nastup. Međutim, izvršni direktor kanala, Garland Jones, izgleda nije zainteresovan da radi sa njim zbog glasina da je Ansel poludeo. On dalje tvrdi da više voli bilo kog drugog domaćina nego da radi sa njim. Ovo odbijanje vređa ovog drugog do te mere da on koristi svoje ninja veštine da ga fizički napadne i na kraju primora izvršnu vlast da pristane. Posle višesatnog putovanja, Ikki stiže u Ameriku i smešta se u hotel u vlasništvu jednog od prijatelja njegovog oca, gospodina Pala. Već sljedećeg dana, počinje da smišlja svoj plan osvete. Kao prvi deo plana, on radi na praćenju svoje mete. On na kraju locira Anselovu rezidenciju i kreće tamo bez ikakvog odlaganja. Po dolasku, pronalazi ulazna vrata zaključana i traži neki drugi način da se ušunja unutra. Kimi, koji je već prisutan tamo, tajno spušta konopac sa krova, omogućavajući mu da se popne. Ali taman kada stigne do vrha, Ansel i Crystal odlaze na poslovnu zabavu. Tinejdžer ih zatim prati do mesta događaja, gde ga zaustavlja stražar na ulazu. On zahteva da ga puste unutra, naglašavajući svoju misiju da osveti smrt svog gospodara. Međutim, čuvar ga ne shvata ozbiljno i odguruje ga, naređujući mu da ode. Besan, Ikki koristi svoje ninja pokrete da skine pantalone čuvaru, osramotivši ga pred svim posetiocima zabave. Metež privuče pažnju Crystala, koji odmah nagađa da je poslat iz dođa. Zatim vadi neke ninja oštrice i baca ih na dečaka, ali Kimi interveniše u trenutku i podiže trpezarijski sto kao štit, sprečavajući Ikkija od bilo kakve povrede. Nakon toga, pojavljuje se još čuvara da ih uhapsi, tako da se dvojac udružuje i pokazuje svoje izuzetne plesne ninja pokrete kako bi pokorili sve njih jednog za drugim. Nakon toga, Ikki baca nekoliko šiljatih štapića za jelo prema Anselu, ali ga je spasila njegova vešta devojka. Pre nego što situacija dodatno eskalira, Kimi odvodi Ikkija s mesta događaja, tvrdeći da nije pravo vreme za izvršenje njegovog plana osvete. Nakon toga, Crystal deli svoje sumnje sa Anselom, sugerišući da dečak traži osvetu za smrt svog gospodara. Dok razgovaraju o svojim sljedećim koracima, Crystal pominje dečakovu impresivnu kombinaciju plesnih i borbenih veština. Ovo otkriće dovodi Ansela u paniku dok se prisjeća užasnog incidenta iz svog detinjstva. On joj otkriva da ga je majka, kada je imao 9 godina, odvela Gatari, koja je predvidela da će ga jednog dana ubiti ninja koja pleše. Plašeći se proročanstva, on upućuje svoju devojku da uradi sve što je neophodno da eliminiše dečaka. Na drugom mestu, Ikki, u pratnji Kimija, vraća se u svoj hotel. Poziva je da odsedne u istom hotelu, nudeći joj da uredi zasebnu sobu. Na njegovo iznenađenje, Kimi predlaže da deli istu sobu, navodeći Ikki da veruje da ima osjećanja prema njemu. Kasnije, ona odlazi u hidromasažnu kadu, dok on počinje da pretvara sobu u romantično okruženje paljenjem sveća, razbacujući cveće po podu i puštajući tihu muziku. Kada Kimi ne izlazi dugo vremena, koristi tehniku ravan prosvetljenja da je sretne u svetu meditacije. Tamo otkriva Kimiju džakuziju sa tipom po imenu Nabu, koji joj pomaže u masaži. Kada je primećen, Nabu ga napada da je špijunira, primoravajući ga da se povuče u stvarni svet. Obeshrabreni Ikki zatim čisti sve ukrase koje je ranije napravio. Nekoliko trenutaka kasnije, Kimi izlazi iz kupatila i pokušava da razjasni situaciju. Međutim, pretvara se da je dobro i odlazi, tvrdeći da mora da nastavi sa svojom misijom. U sljedećoj sceni, Ikki malo istražuje i posjećuje Garlanda u njegovoj kancelariji. Kada je stigao tamo, on pominje njihovog zajedničkog neprijatelja i predlaže da se udruže da sruše Ansela. U toku njihovog razgovora, Ikki primećuje neke od slika Garlanda iz njegove prošlosti i prepoznaje ga kao svog biološkog oca. Kada ga oslovljava sa tatom, šokirani Garland žurno potvrđuje madež na njegovoj nozi, na kraju potvrđujući njihov odnos. Njih dvoje potom dele emocionalni zagrljaj, a Garland izražava kajanje što je neodgovoran otac. Nakon ovoga, razgovaraju o svojim životima i uskoro počinju da smišljaju strategiju kako da se nose sa Anselom, dok izlaze iz kancelarije, upadaju u zasedu Crystal i njenih pristaša, koji počinju da ih tuku. Nedugo kasnije, Kimi se pojavljuje da ih spase, ali napadači uspevaju da uzmu Garlanda za taoca. Utovaruju ga u svoj kombi i izjavljuju da će ga pustiti tek kada se Ikki trajno vrati u svoj rodni grad. Posle toga, Ikki i Kimi se vraćaju u svoju sobu i razmišljaju o svom sljedećem potezu. Upravo tada, seća se majstorovih reči, žena može biti ključ za buđenje njegovog pravog potencijala. Kao rezultat toga, traži dozvolu da dodirne Kimija kako bi locirao svog oca. Uprkos svom prvobitnom oklevanju, ona mu daje dozvolu. U trenutku kada je dodirne, dobija vizuelni prikaz lokacije na kojoj je njegov otac zarobljen, što je navelo dvojac da pojuri ka istoj. Kada su tamo, otkrivaju Garlanda vezanog tempiranom bombom, koju je nemoguće deaktivirati. dodatna opasnost, Garland ih upozorava da ne govore jer bi svaka pogrešna reč mogla da pokrene bombu. Kao rezultat toga pribegavaju korišćenju beležnice za komunikaciju. Garland ih obaveštava da je Ansel na svojoj premijeri na Fighting Channel gde je postavio brojne bombe. On dalje otkriva da je Ansel okupio poznate ličnosti na svojoj premijeri i da planira da eksplodira čitavo područje kako bi ih sve ubio kako bi mogao da vlada industrijom. On podstiče Ikki i Kimija da brzo stignu tamo i spasu živote ljudi. Dečak prvo pokušava da spase oca, ali ovaj tvrdi da je to nemoguće. Ikki očigledno nerado da napusti svog oca, ali je primoran da to učini jer su životi mnogih ljudi u pitanju. Dok su izlazili, kristalini pratioci upadaju u zasedu, zarobljavajući ih u zamku užeta. Nakon toga, oni se utovaruju u kamion i odvoze negde drugde. Dok je na putu, Kimi kaže Ikkiju da upotrebi ninja pokret kuka da se oslobodi. Dečak pokušava da pomeri kuk, ali bezuspešno. Posle brojnih neuspešnih pokušaja, Kimi se prisjeća kako je probudio svoje moći kada ju je dodirnuo ranije. Dakle, ona ga naglo poljubi, ostavljajući ga šokiranim. Ona također priznaje svoja skrivena osjećanja prema njoj, izražavajući da ga je oduvek želela. Atmosfera uskoro dobija romantičan obrt, a Ikki konačno može da pomeri kuk i da se oslobodi zamke. Nakon toga, par kreće do premijernog mesta gde se odmah suoče sa Anselom. Osjećajući neposrednu pretnju, pokušava da im odvrati pažnju otkrivanjem o skrivenim bombama. Ali na njegovo veliko iznenađenje, Ikki koristi svoj ninja pokret kuka da izvuče sve bombe i detonira ih u vazduhu. Ubrzo nakon toga, gomila sledbenika se pojavljuje na licu mesta da se bori protiv njih, ali Ikki, koja je sada postala ultimativni plesni ninja, koristi kombinaciju poteza da ih savlada bez napora. U međuvremenu, Ansel pokušava da pobegne u svom helikopteru. Kada je video ovo, Ikki zgrabi jednu od preostalih bombi i baci je na helikopter, oštetivši mu krilo. Kao posljedica toga, obruši se na Ansela i eksplodira, što je rezultiralo njegovom smrću. U posljednjoj sceni vidimo Ikki i Kimi nazad u svojoj spavaćoj sobi, kako započinju svoju novu romantičnu vezu strasnim poljupcem.